Poznat je stav najvećeg dijela Zapada koji veći dio zemalja iz okruženja Srbije slijedi i tako da tu zaista ne mislim da je neko iznenađenje. Treba reći da je dobar dio okruženja Srbije učlanjen u NATO i da u tom smislu slijedi neku jedinstvenu politiku, jedinstvenog odnosa prema ratu u Bosni i Hercegovini, gdje su uloge odavno podijeljene, gdje se ima ta jedna crno-bijela slika o tome ko je kriv, ko je žrtva i da je glavni, odnosno da je temelj tog narativa upravo Srebrenica, koju prosto na taj način najveći dio, pogotovo zapadne hemisfere, ali ne samo zapadne, posmatra kao tako kako je prosto definisano u presudi Međunarodnog suda pravdje. Sjeverna Makedonija je jedna država koja je zaista specifična s obzirom na uticaj jednog manjinskog naroda i ona je prosto postala država u kojoj su makedonski i albanski narod u potpunosti izjednačeni i uticaj albanskog naroda, a otuda i albanskih nacionalnih interesa na politiku Sjeverne Makedonije je prilično veliki. E, tako da me to ne čudi, nikada je u pitanju odnos prema Srebrenici, jer vidimo da je Srebrenica, bez obzira na to što je to odavno završeno i što je to pitanje više za istoričare, čak se i pravosuđe time Više ne bavi najveći dio presuda je donijet, utvrđen i tako dalje. Dakle to je postalo jedno pitanje koje opterećuje region i to je postalo pitanje preko koga svako pokušava da zauzme određenu poziciju ili da provuče neki svoj interes. Dakle u tom smislu Makedonija djeluje vrlo pod uticajem albanske nacionalne zajednice koja je tamo prilično snažna i u tom smislu čitav njen odnos i prema pitanju separatizma na Kosovu i Metohiji, prema pitanju Srebrenice i odnosa prema ratovima koji su pratili raspad Jugoslavije, ja bih, ja bih na taj način i posmatrao.